Poštovani gledatelji i gledateljice, gledate emisiju Izdvojeno. Naša je današnja gošća Ružica Čavar, počasna predsjednica Udruge Hrvatski pokret za život i obitelj. Dobro nam došli. Hvala lijepa i hvala na pozivu. 1991. godine podnijeli ste zahtjev pred Ustavnim sudom za ocjenu ustavnosti zakona o zdravstvenim mjerama za ostvarivanje prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece. Tim je zakonom, naime, 1978. godine u Hrvatskoj legaliziran abortus. Ustavni sud od dan danas nije se izjasnio o vašem zahtjevu. Što možete reći? Mi smo znali također da je u samostalnoj slobodnoj Republici Hrvatskoj donijet Božićni ustav još 1990. godine i da u članku 21. toga ustava da se lijepo kaže da svako ljudsko biće ima pravo na život. Na temelju toga mi smo smatrali da taj zakon koji se primjenjuje u Republici Hrvatskoj da nije u skladu sa Ustavom. Sve smo mi to točno pripremili i obrazložili i predali smo na Ustavni sud točno 29. svibnja 1991. godine. Ustavni sud je normalno zaprimio taj naš zahtjev, dobili smo potvrdu o tome, ali kasnije nismo dobivali nikakvih obavijesti. Prema članku 21. Ustava Republike Hrvatske svako ljudsko biće ima pravo na život, no zakon iz 1978. navodi nešto drukčije. Mogu reći da taj zakon nije u skladu sa Ustavom Republike Hrvatske, ali ne može se dopustiti prekid života nerođenog djeteta i to tako gotovo reći masovno na zahtjev žene u stvari. Iako i prije toga zakona u Jugoslaviji su postale uredbe o dopuštenom pobačaju od 1959. godine kada je unijeto pravo da žena može podnijeti zahtjev iz čak i socijalnih razloga. I od tada je zapravo naglo porastao broj prekida života nerođene djece. Tako da se to u to vrijeme brojilo u Jugoslaviji stotinama tisuća godišnje prekida života i naravno da je to bio veliki problem, recimo, bar za nas koji osjećamo i smatramo da svako ljudsko biće stvarno treba imati pravo na život, da je pravo na život temeljno ljudsko pravo. Republika Hrvatska 8. listopada 1991. godine prekinula je sve ustavno pravne veze s bivšom državom. Vi često naglašavate da zakon nije konvalidiran i da su od tog datuma pa nadalje prestali vrijediti svi zakoni iz bivše države. Nije to u skladu sa pravnim sustavom da može biti na snazi jedan zakon koji po mojem mišljenju je zapravo nevažeći zakon. Jer nismo čuli na temelju te deklaracije gdje je bilo rečeno da u Republici Hrvatskoj vrijede samo zakoni koji su donešeni u Republici Hrvatskoj. A nisam čula, iako sam uvijek bila jako zainteresirana za to područje, da je u Saboru se raspravljalo o tome zakonu i da je taj zakon eventualno konvalidiran, što bi se reklo da je proglašen važećim. Dakle, on je po mojem mišljenju nevažeći zakon i to je jedna vrlo velika pravna praznina, to tako ne bi se smjelo događati. Imamo mnoge konvencije o zaštiti ljudskih prava, dokumente o zaštiti prava djece, no u praksi nailazimo na drugčiju situaciju. Zašto? To je zaista nedostatak u uopće našem pravnom sustavu. Ako možemo imati zakon o zaštiti i dobrobiti životinja, zbog čega ja nemam ništa protiv, da pače, mislim, treba štititi životinje i ne treba da životinje budu izvrgnute mučenju. Ali otkud sad se može dogoditi i smije događati da nerođeno dijete bude izvrgnuto takvome strašnome mučenju u stvari. A mi znamo kako da ljudski život počinje od začeća, jel ne može drugčije početi. A čak i Ustavni sud 2009. godine je bio u nekoj mjeri pokrenuo to pitanje i između ostalog taj sudac je postavio pitanje zdravstvenoj struci, postavio je pitanje stručnjacima u klinici za ženske bolesti i porode, da mu se odgovori kakvo je njihovo mišljenje kada počinje ljudski život. I tom prilikom je 9 predstojnika različitih zavoda, oni su donijeli jednoglasnu odluku da ljudski život počinje od začeća i taj svoj stav su dostavili Ustavnom sudu. Međutim, svejedno je onda i dalje ostalo na istome.
Što vi očekujete? S obzirom na ovu situaciju, na te trendove u svijetu, na te liberalne stavove u mnogim zemljama zapadnim, kad bi bilo ono što bi trebalo biti objektivno, onda bi Ustavni sud trebao proglasiti nevažećim taj zakon u stvari. E pa onda dalje bi trebao riješiti Sabor to pitanje, kako zaštititi ljudski život od samoga začeća. Ako bi ukinuli taj zakon iz 1978. godine, ostao bi u kaznenom zakoniku, to bi ostalo kao kazneno djelo, kao što sada piše u tome zakonu iz 2013. Da je kazneno djelo protupravni prekid života, pa onda bi ostao kao kazneno djelo u cjelokupnom trajanju prekid života nerođenog djeteta. Jer zašto bi radili neku diskriminaciju? U nekom razdoblju bi štitili ljudski život, a u nekom ga ne bi štitili. Vi ste potpisivali peticiju povodom Dana ljudskih prava glede zaštite života od začeća. To su mi nazvali kao upozoravajuća peticija, jer se tu radilo o peticiji samo zdravstvenih djelatnika, u stvari liječnika, studenata i zdravstvenog osoblja. I tada smo prikupili potpise 474 osobe u stvari i to smo također predali na Ustavni sud. Međutim, kako sam rekla, nije bilo reakcija od strane Ustavnog suda. Vi ste također počasni član predsjedništva Hrvatskog žrtvoslovnog društva. O koliko žrtava možemo govoriti kada je riječ o abortusu? Ja sam u tome društvu od samoga početka i najviše po pitanju tih žrtava nerođene djece. Jer to osjećam kao neko moje posebno područje i uvijek mi je žao svih žrtava, a pogotovo kada su te žrtve nedužne i nemoćne kao što su nerođena djeca. A žao mi je također i oni koji sudjeluju, majke, očevi, liječnici, a pogotovo liječnici ne bi trebali u tome sudjelovati. Oni bi morali biti svjesni i nitko ne bi trebao prisiljavati liječnike da u tome sudjeluju. Morala bi se apsolutno poštivati ta klauzula savjesti. 2014. godine bili ste na Cvjetnom trgu, dakle s ljudima koji su na neki način izrazili svoje protivljenje prosvjedu protiv Vatikanskih ugovora. Dogodilo se u jednom trenutku da ste bili napadnuti, da vam je ruka slomljena. Došao je jedan muškarac sa njihove strane, mislim da je bio neki redar i on je bez riječi jednostavno potrgao te naše parole, zgužvao i bacio na pod u stvari. Ja sam pošla za njim, bila sam revoltirana pa sam ga pitala zašto ste to učinili u stvari. Tako da sam potegnula taj jedan njihov transparent koji je bio špagon vezan i to ja sam vidjela da jedan krupan muškarac trkom ide prema meni sa strane od oktogona. Ja sam se u tom momentu okrenula prema njemu i on je mene svom snagom udario u moju lijevu ruku, na rameni pojas u stvari. Ja sam osjetila jedan strašan bol kakav nikad u životu prije nisam osjetila i ja sam pala ko pokošena, zapravo na leđa sam pala. Svjedočili smo udaranju 77-godišnjakinje. Kakvi su bili sljedeći potezi? Je li se reagiralo? Sa strane recimo tih udruga nije bilo nikakvih pozitivnih reakcija. Recimo, bilo je čak riječi u tome smislu da smo mi to sa naše strane namjestili sami, ali je bilo također čudno recimo da predstavnici vlasti nisu izrazili nikakvo žaljenje, u stvari niti su zapravo osudili taj takav nasilni čin. Od 1991. godine pa nadalje savjetovali ste mnoge majke da rode svoju djecu, naglašavajući važnost zaštite života od začeća. Sami kažete da je novca manjkalo, ali ipak niste odustali. Što je najvažnije reći majci koja je u velikoj potrebi, koja se premišlja hoće li roditi svoje dijete? Pa mislim da je jako važno da majka dobije prave informacije, da ona shvati o čemu se to radi, da se to radi o novom ljudskom životu, da je to nova osoba
koje sada treba živjeti i treba se roditi, ali ona može imati neke svoje poteškoće, ali mi zato nju trebamo razumjeti i kao društvo treba razumjeti takve osobe. I to savjetovališta apsolutno moraju biti veća mreža, više takvih savjetovališta gdje bi mogle doći žene koje imaju poteškoće ili obitelji. Mnogo je različitih abortivnih sredstava, no kao doktorica što možete reći kakve mogu biti posljedice i za zdravlje žene i za cjelokupan život žene? Postoje ta različita kontracepcijska sredstva, ali najviše se koriste ona na hormonalnoj osnovi. Ali recimo miješati se u hormonalni sustav jednog organizma, jedne mlade osobe, žene, to ne može biti bez velikih posljedica u stvari. Prema tome, to zapravo ne bi smjelo doći, ali ni u kom slučaju nije dobro koristiti ta sredstva na hormonalnoj osnovi ili psihološki to štetno djeluje na ljude koji koriste takva sredstva ili bilo koja sredstva. Evo recimo posebno je štetno sredstvo ta spirala u stvari. Ne. Ona zapravo na fizički način štetno djeluje na samu maternicu. U svakom slučaju vrlo su štetna djelovanja u stvari svih tih sredstava. Vi se zalažete za donošenje zakona o zaštiti ljudskog života od začeća. Što biste izdvojili? Smatram da je potrebno donijeti takav zakon u svakom slučaju, ali naravno poduzeti sve druge mjere u stvari koje bi omogućile mladim ljudima da mogu imati zapravo željeni broj djece u stvari. Da su te gospodarske, socijalne mjere jako važne i da je važno da žena uskladi svoje obiteljsku situaciju sa svojom profesionalnom situacijom. A to ima mogućnosti, to mi ne moramo nešto izmišljati. Postoje zemlje u Europi koje su na takav način u dobroj mjeri riješili svoje demografsko pitanje. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vama puno. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste gledali emisiju Izdvojeno. Šaljite nam svoje prijedloge preko društvenih mreža, internetske stranice emisije Izdvojeno. Doviđenja.